2003. memorialni stolnoteniski turnir Rac Knežević u čast osnivača, preminulih osnivača Stolničkog kluba Đakovo. Brojčano na razini prošlogodišnjeg i pretprošlog, međutim ove godine iznimne kvalitete. Došli su igrači kao i prošle godine iz nama susjednih država, međutim moram sada napomenuti da ove godine imamo goste iz Slovačke i iz Sofije, iz Bugarske. Želim dobrodošlicu u Đakovo, u srce Slavonije, na ovaj memorijalni turnir koji je posvećen pravim zaljubljenicima, istinskim zaljubljenicima u stolni tenis, Zlatku Kneževiću i doktoru Stjepanu Racu. Nalazi se i u programu 48. Đakovačkih vezova. Ja vam želim puno uspjeha i puno evo druženja na ovom turniru koje proglašavamo otvoreno. On će sada dobiti jedan poklon od nas, potpuno iznenađenje za njega, vidite na njegovom licu da sam u pravu, samo jednu minuticu. Ovo je dres Hrvatske stolnoteniske reprezentacije, poseban poklon iz Stolnoteniskog saveza. Bravo.